Hvala vam lijepa, dobro jutro, lijepi pozdrav kolegi Jenkaču, hvala na inicijativi, lijepi pozdrav svim kandidatkinjama i kandidatima koji su ovdje jutro s nama sa liste HDZ-a u trećoj izbornoj jedinici. Hvala svima vama što ste došli jutro ovdje u Novi Marof, u ovu krasnu dvoranu koju ste, vidim, financirali sredstvima Europske unije. Znači, duh poduzetništva, snalaženja i boljitka je upravo ovdje ukorijenjen na sjeverozapadu Hrvatske, ovdje u Varaždinskoj županiji, ali jednako tako i u Međimurskoj, u Krapinsko-Zagorskoj. Ovo je već, ja mislim, četvrti put u ovoj kampanji da sam u trećoj izbornoj jedinici. Nekoliko bitnih poruka, dobro je rekla kolegica da je trka. Evo, jučerašnji dan, primjerice, je meni počeo, naravno, u Zagrebu, pa smo malo bili u Drnišu, pa u Kninu, pa u Šibeniku, Zadru, Petrčanima, Jasenicama i završili u Karlovcu. Dakle, angažman u svim izbornim jedinicama je vrlo intenzivan. Vidite po anketama da smo nakon jednog nepovoljnog konteksta od prije samo dva mjeseca došli praktički u egal utakmicu sa takozvanom Narodnom koalicijom. Međutim, mislim da egal nije ono što je nama dovoljno, da mi želimo pobjedu, želimo novu priliku, novo povjerenje hrvatskih birača za jednu stabilnu, funkcionalnu vladu, stabilnu parlamentarnu većinu koja će unijeti hrvatskom narodu, hrvatskim ljudima 4 godine političke stabilnosti, 4 godine gospodarskog rasta i razvoja, dugoročnu pravnu sigurnost i naravno društvenu solidarnost. Naš kandidat ovdje, kolega Gotić, je rekao da u središte treba staviti rad. Apsolutni prioritet naše političke obitelji, naše političke filozofije je cijeniti, valorizirati rad. Dakle, mi smo dio onih političkih stranaka koje ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi cijene meritokraciju. Cijene angažman, cijene trud, cijene svakog onog ko se rano ujutro budi, ko priskrbljuje za sebe, za svoju obitelj, za zajednicu, plaća porez kao porezni obveznik i na taj način pridonosi ukupnom boljitku društva. To je filozofija naše stranke, to je filozofija socijalno-tržišnog gospodarstva. Uz rad želimo pružiti ruku i onima mehanizmima društvene solidarnosti kao stranka demokršćanske orijentacije da pomognemo onima koji nisu u jednakom položaju. A to znači i održivi zdravstveni i mirovinski i socijalni sustav i potpora osobama s invaliditetom i kvalitetniji i dostojanstveniji život osoba treće dobi. Zato je u našem programu zapisan plan da želimo povećati mirovine od 5%. Time želimo dati doprinos dugoročni da se dođe do onog idealnog cilja da prosječna isplaćena mirovina bude 60% prosječno isplaćene plaće u Hrvatskoj. To nije realno očekivati do 2020. ali to je ambicija s kojom idemo i koju ćemo nastojati i kroz usklađivanje mirovina ostvariti postupno. Mislim da je to zadaća koju naša stranka, najodgovornija, najveća stožerna stranka, želi ostvariti. Dragi prijatelji, vi ste vidjeli da smo u proteklih nekoliko tjedana našim tonom kampanje, našim porukama, našom decidiranom usmjerenošću prema budućnosti transformirali cijeli ukupni politički dijalog i način komuniciranja ove kampanje. Ova je kampanja bitno drukčija nego ona prije godinu dana. Ova kampanja ne dijeli društvo. Ova kampanja šalje poruku nade, inspiracije, optimizma, poruku da svojim radom, svojim trudom, svojom odgovornošću, svojim angažmanom želimo boljitak Hrvatske. I lijevima i desnima, i onima koji su u centru. Tu smo zato, stranke postoje radi opće odgovornosti. HDZ nije tu da dijeli hrvatsko društvo. Naš prvi predsjednik, dr. Tuđman, njegova glavna ideja stvaranja HDZ-a bilo je okupljanje. Bila je pomirba, bilo je glave na kup. Iskoristiti znanje svih onih koji mogu doprinijeti. To mora biti filozofija HDZ-a u budućnosti. I taj transformativni proces kojeg sam započeo je korjenit, je dugoročan, je stabilizirajući, je blagotvoran za hrvatsko društvo. Na njemu ću ustrajati. Ljudi koji su svaki dan uz mene to jako dobro vide. Većina u HDZ-u je to već vrlo jasno prepoznala.
Treba neko vrijeme da ta percepcija se sedimentira i kod onih koji nas promatraju, ali će to biti put koji će sigurno polučiti uspjeh i za stranku i za Hrvatsku. Uvjeren sam, HDZ je najveća, stožerna stranka, stranka kojoj ne trebaju ekstremi. To je posebno bitno ovdje u ovom kraju. Ja sam uvjeren da upravo ovako, jasno, identitetski, svjetonazorski, programski profiliran HDZ može ostvariti bolje rezultate nego ikada u trećoj izbornoj jedinici. Uvjeren sam u to. Svi su preduvjeti tu. Mentalitet naših ljudi na sjeverozapadu Hrvatske je specifičan, meni jako drag, jako simpatičan, brzo se i lagano identificiram s njim. A upravo na taj način pozicioniramo stranku. To radimo i u drugim krajevima Hrvatske i sve to dobro sliježe na svoje mjesto. Zato očekujem od vas ovdje, u kraju koji je izuzetno poduzetan, gdje je puno malih i srednjih poduzetnika, puno obrtnika, nije čudo da je kolega Horvat ministar upravo tog resora, ljudi koji znaju koliko se treba truditi da bi se ostvario napredak, da bi se ostvario uspjeh. U kraju u kojem je bitna i poljoprivreda, mi smo u cijelom našem programu napravili 4 do 5 točaka koje su ključne točke za razvoj hrvatskog sela, za ruralni razvoj. Novi zakon o poljoprivrednom zemljištu, novi zakon o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, učinkovitiji mehanizam korištenja izravnih plaćanja i sredstava EU kako bi rasteretili hrvatski proračun, kvalitetna provedba programa za ruralni razvoj, samodostatnost poljoprivredne proizvodnje, osobito kada je riječ o stočarstvu. I u konačnici potpora mladim poljoprivrednicima, ljudima kojima treba dati šansu, bilo da je riječ o darovanjima, koncesijama, zakupu, upravo onoj inicijalnoj fazi da pronađu razlog da ostanu u našim poljoprivrednim krajima. Da ne potpadnu pod jednu stihiju odlazaka, depopulacije, napuštanja brojnih hrvatskih krajeva. To je zadaća vlade. Zadaća vlade je kvalitetan okvir. Malo koja vlada kreira konkretna radna mjesta. Uloga države je da stvori stabilan okvir. I to je naš prioritet i na tome ćemo ustrajati. Mislim da ovdje treba još jednom jasno reći, sve ove spinove koje čitate i pratite o velikoj koaliciji otklanjamo, velike koalicije nema, za nju potrebe nema. Ono što nam treba, dragi prijatelji, je uvjerljiv rezultat. Prošle godine bili smo suočeni sa rezultatom koji je doveo do puno kompromisa, do puno eksperimenata. Tu su nastali korijeni pada aktualne vlade, odnosno izglasavanja nepovjerenja. Zato nam sada treba rezultat. Nema rasipanja glasova. Stranke na margini neće proći. One stranke koje žele biti korektivi, kontrolori, u redu, legitiman politički pokušaj. Ali pogledajmo kako dati potporu onima koji su stabilni, koji imaju program, koji imaju ljude, koji imaju ideju, koji jamče svojim životopisima, svojim dosadašnjim postignućima, znanstvenom podlogom našem projektu, da će realizirati kvalitetan program vlade. A za to, dragi prijatelji, treba dati potporu stranci Matice, a stranka Matice je HDZ. I zato su ovi izbori bitni. Oni su, po mom sudu, ključni za dugoročni razvoj Hrvatske. Ja se nisam primio ovog posla kratkoročno. Primio sam ga se zato da napravimo onakvu političku snagu kakvu od nas očekuju naši ljudi, naši partneri. I nikada od mene nećete čuti neodgovorne izjave, nećete čuti omalovažavajuće izjave. Čuti ćete stabilnu, racionalnu, odgovornu, razboritu politiku jer se to očekuje od onih koji preuzimaju javne dužnosti. Ne očekuju se trivialnosti, banaliziranja, komentari ispod razine, osobne razine. To ljudi od državnika ne očekuju. Možete biti duhoviti i simpatični, dapače, mislim da toga imam jako puno, ali to ne koristi onome što se zove javna komunikacija. U javnoj komunikaciji je ključno slati ozbiljne poruke, slati odgovorne državničke poruke, slati
komunikaciju o našem vjerodostojnom programu. To je ono što želim od HDZ-a. To je ono što HDZ uvijek jest bio i mora biti. I zato, dragi prijatelji, u sve tri ove županije, i Krapinsko-Zagorskoj, i Međimurskoj, i Varaždinskoj, imamo važnu zadaću. Prošle godine su to bila 4 mandata, mislim da je to minimum kojeg ćete vi sigurno ostvariti. Ja vjerujem u vaš angažman, pokušajmo napraviti dodatni iskorak, jer se upravo tu, možda baš u ovoj županiji, prelomi ona ukupna brojka tko će biti relativni pobjednik ovih izbora. A to je, dragi prijatelji, jako, jako bitno za kasnije razgovore i za kasnije pregovore. Stoga apeliram na vas da ovih zadnjih 5 dana kampanje srčano, angažirano, odgovorno, onako kako to radite i u vašim izborima, jer vodimo računa, 11. rujna je samo uvod za 19. svibnja. Spomenuli ste ovdje i pozdravili smo nekoliko naših načelnika, gradonačelnika. Ja sam rekao to i u Varaždinu kad smo predstavljali listu. Imali smo mi ovdje kandidata i kandidatkinja za 2-3 jako kvalitetne liste. Ne mogu baš svi biti u svakoj postavi, to vam je kao i u sportu. Međutim, svi smo tu, svi smo HDZ. U istom cilju, sa istom ambicijom da pobjedimo. A to je, dragi prijatelji, sada ključno za nas, da idemo sa pobjedničkim mentalitetom, sa konsolidiranim HDZ-om, sa novim povjerenjem, novom snagom, novom ambicijom za boljitak svih hrvatskih ljudi. I stoga vas pozivam da zajedno ovih zadnjih tjedan dana budemo srčani, odvažni, odlučni, onakve kako ljudi očekuju od nas, idemo skupo u pobjedu. Živjeli!